Baš na dan čistih planina, koji se već 20 godina slavi 26. rujna, ova skupina umjetnika pripremila je nekoliko umjetničkih formi, kojima je cilj osvijestiti socijalne, političke i ekonomske odnose, koji, htjeli mi to ili ne, uvijek imaju utjecaja na sve. Svatko tko je barem na minutu stao imao je što vidjeti, ali i mnogo toga naučiti. Direktnim odnosom sa publikom, i to na specijalnoj lokaciji sa srednjovjekovne kapetanove kule, spustila se Marija Ščekić, dočaravši život i čestu tužnu sudbinu zaštićenih ptica. Njen plesni performans pratile su činjenice ispisane svjetlom. Da postoji samo 36 vrsta ptica, od čega se 25 nalazi na Velebitu, a već su 3 izumrle, saznali smo u sklopu ove iznimno vrijedne plesne točke. Drago mi je da je taj edukativni dio teksta bio, to je isto bila zamisao da ljudi ne gledaju sam, jer ja nisam ptica, ja ne predstavljam zapravo pticu, ja predstavljam simbol ranjene ptice koja umire, koja možete biti vi, može biti bilo ko od nas, ali u principu radi se baš o tome nestajanju jedne prirodno-kulturne baštine koja nažalost stvarno svakim danom je sve dalje od nas. Pa je ovo jedan od programa gdje se ta prirodna baština zapravo želi približiti svakom, a sljedeći program će biti o kulturnoj baštini i o stanovnicima Velebita kojih više maltene da nema. Ovo je malo utjecaj na mene, gledam i na ostale koji su gledali još samo ti ples ili ti planinarenje, gdje si jače, kako si to gledala? Oduvijek, znači od malih nogu dvije najjače strasti u meni, priroda i ples ili umjetnost. Nacionalni park Paklenica i općenito ovo, mislim, Zadar i ova cijela regija, ne znam, to je mali raj na zemlji, a obišla sam puno svijeta, tako da nekako, ne znam, mislim da je to. Plesnim performansom na vertikali, a sve u cilju pozitivnog utjecaja na društvene procese, Marijin je ples ostavio utisak na sve posjetitelje. Skromna Marija objašnjava kako u sebe ima snažne dečke, bez kojih nikako to ne bi uspjela. Ovo je solo, ali vjeruj mi, ovo nije solo. Ja bez njih, ja bi već bila mrtva. Radi se... Da vidimo o kojim je dečkima jakima riječ. Davor Divković, Ivica Galac, Željko Njegovan, članovi Gorske službe spašavanja, ali puno više od toga. Predstava nije solo, predstava je kvartet. Ako ukratko. Oni su isto morali znati točno kad ćeš to spuštati, jeli? Ko je tu najviše držao, da vidite si meširici? Ovo je najjači tamo lijev. Mi smo oni što na Wembley šišaju travu škaricama, ona je Ronaldo koja je morala dobiti 4 gola u Ligi finala, tako, u Ligi prvaka. Dobro, ali bez asistencije nema ništa. Nema šanse. Galac je zadužen za ovaj dio kod prozora gdje se mijenja karabiner. Njegi i Divac su u ovom slučaju, znači Kanjon Velike Paklenice je bio malo drugačija priča. U ovom slučaju oni su oni koji mene puštaju da plešem i klizim. Bez njih ja bi padala i ubijala se po zidovima. Ponekad su male stvari od velikog značenja, a činjenice koje ne znamo opasne po život. Planine i ptice dio su našega života. Bez planina nema kisika, ani pitke vode, a ptice su na vrhu hranidbenog lanca, što dovoljno govori o njihovoj važnosti. Sljedeći put kad dirnete u prirodu, razmislite hoće li vaši postupci negativno djelovati na okolinu. Neka odgovor uvijek bude negativan. Tada je vaša odluka pravilna.